Draga braćo i sestre, htio bih se vratiti na dva dijela iz prvog čitanja. Vjerujem da ste ga slušali, ali htio bih naglasiti. Kaže Ezekijel, kaže ovako govori Gospodin Bog. Kaže ako se bezbožnik odvrati od svih grijeha što ih počini i bude čuvao naredbe i vršio pravo i pravicu, živjet će i neće umriti. Sva njegova nedjela što ih počini bit će zaboravljena. Zbog pravednosti živjet će. Ali kaže isto tako, ako li se pravednik odvrati od svoje pravednosti i stane činiti nepravdu i sve gadosti koje radi bezbožnik, hoće li živjeti? Sva pravedna djela koja bijaše činio zaboravit će se, a zbog svoje nevjere kojom se iznevjerio i zbog grijeha što ih počini, umrijet će. Ova prva tvrdnja nas veseli, jer vidimo da se uvijek možemo obratiti i vratiti Bogu, ali ova druga može nas i uplašiti. Božja pravednost je totalno drugačija nego naša ljudska. Ona je pravednost koja je prije svega ispunjena milosrđem. I kaže Papa Franjo da naš Bog nosi ime milosrđe. I mi često sebi uzmemo za pravo na osnovu jedne stvari suditi o nekom. Evo znam da nam je već svima muka od onog vremena korone, ali to vrijeme nas je dosta razotkrilo. Staviš ljude u koš zbog neke jedne tvrdnje. Ajmo reći, na primjer, pričest na ruku ili na usta. Kako se pričešćuješ tako? Aha, ti si, znači već si u tom si košu i ja imam drugčije mišljenje, nemam šta s tobom raditi. Ili ako neko čini neko dobro djelo, on je dobar, a onda se dogodi da učini nešto loše i opet ti si za mene, ne postojiš više, prekrižen si za vijeke vjekova. A Bog razmišlja drugčije. I nekad se i u našoj stvarnosti, u životu dogode neke stvari koje nam totalno okrenu mišljenje o nekom čovjeku, o nekoj grupi ljudi. Tu ne jednu stvar također je pokazao potres. Bio sam cijelu svoju mladost navijač, puno puta na gostovanju u Osijeku, na onoj maloj tribini, onom kavezu. I danas sam navijač, ne idem više na utakmice. Sjećate li se potresa u Zagrebu? Navijači koje mediji često, ne znam, napadaju, govore sve najgore o njima. I onda se dogodi potres. I ko je prvi pred bolnicom u Zagrebu, ko je ekspresno došao pomagati? Navijači, Bad Blue Boysi. I onda odjedno mediji ih počinju hvaliti. Sve ono negativno, kao da se uopće više ne spominje, kao da se zaboravlja. I tih dana sudi im se samo po tom dobrom što su napravili. Nešto slično može se dogoditi i u našem životu. Možemo gledati nekog samo na osnovu nekog dijela, na osnovu čina. Možemo cijeli život doslovno živjeti sveto, a onda u nekom trenutku reći Bogu ne, odbaciti ga. Možemo i ono suprotno, možemo cijeli život živjeti grešno, odbacivati ga i onda u jednom trenutku poželjeti živjeti sveto. I onaj trenutak kakav smo sada za nas je, kakvi smo sada, za nas je najvažniji. Bog zna kakvi smo. Može nas svijet i prekrižiti i odbaciti, ali on zna kakvi smo mi ljudi. I današnja tema je pasti pod križ. Možda najbolje mjesto gdje možemo saznati istinu o sebi je pasti pod križ. Stati pod križ i pokušati Isusa gledati u oči. Pokušati zamisliti ga živog na križu dok još umire. I susrest njegov pogled. Tu ćemo saznati istinu o sebi. Mogu misliti ljudi o nama šta god hoće, pozitivno ili negativno, ali istina o nama u tom trenutku je ona i u svakom trenutku u stvari koju znamo mi i koju zna Bog. I danas u Evanđelju Isus kaže, ne bude li vaša pravednost veća od pravednosti pismoznanaca i farizeja, ne, nećete ući u kraljevstvo nebesko. Isus udara po vjerskim autoritetima zato što poznaje njihova srca. Može neko biti cijeli život zdrav i u trenutku kad se razboli on je bolestan, iako je cijeli život bio zdrav. Ili neko biti cijeli život bolestan, ali u trenutku kad ozdravi on je zdrav i nije toliko više važno ono što je bilo prije.
Bog ne stavlja ljude u nekakve ladice, ne sudi njima po temelju onoga što su bili, na temelju onoga što su sada. I kaže, ako smo došli pred njega, pali pod križ, zamolili ga iskreno za oproštenje, pokajali se, kaže, neće se više pamtiti grijesi, sve ono što je bilo. Ali naravno, oni nas zadužuju na neki način. Ali isto tako, rekao sam, kad Bogu kažemo ne, onda smo ga odbacili, onda smo ga maknili iz svog života. I svi se mi mučimo s tim u svojim životima. Uzet ću danas primjer Petra. Petar koji je u onom jednom trenutku, kada je Isus počeo govoriti o svojoj muci, da će biti predan, da će biti mučen, ubijen, Petar je rekao, ne Isuse, to se tebi ne smije dogoditi. I onda kaže, ako treba, ja ću s tobom i u smrt. Ali onda vrlo brzo nakon toga, kada je Isus uhvaćen, odveden, i kada razotkrivaju Petra i kaže, i ti si bio s njim, kaže, ne, ja ne znam tog čovjeka. Vrlo je važno tu primijetiti da on ne kaže, ja ne poznajem Isusa, nisam bio s njim, nego, ko je taj? Ja ga ne znam. I to ne jednom, nego tri put. Kad te neko u kog imaš povjerenja, kog voliš, kad te jednom izda, kad te jednom zataji, teško je to oprostiti. A kad to neko napravi tri put, ali Isus je oprostio. No vrlo važno je što je Petar napravio nakon toga. Kaže, otišao je sa strane, pao i gorko zaplako. Bio je svjestan što je učinio. I plakao je nad svojim padom. Mislio je da to neće učiniti. Ja sam siguran da je Petar stvarno mislio da je spreman umrijeti za Isusa. Ali strah za život, ljudska slabost, odvele su ga do toga da kaže, ja ne znam ko je taj. Naš Bog ima sliku milosrđa. Naš Bog je milosrđe i najljepša slika u Evanđelju, jedna od najljepših slika, možda i najljepša, je ona prispodoba o milosrdnom ocu. Kratko ću se zaustaviti na njoj. I ona nam najbolje možda govori kakav je taj naš Bog. Kad dođemo pred njega, hajmo reći kad padnemo pod križ, onaj otac koji ima dva sina, žive s njim, imaju sve. I onda onaj jedan kaže, oče daj mi ono što mi pripada, idem u svijet. Živim pod tvojim krovom, pod tvojim pravilima, ali ja znam bolje. Ja znam kako će mi biti bolje u životu. Ja znam kako će mi biti ljepše u životu. Otac poštuje njegovu slobodu i daje mu. Kad se dobiva nasljedstvo od oca? Obično kad otac umre. Ovaj sin ne može dočekat da mu otac umre, nego traži svoje nasljedstvo. I odlazi, živi po svom, znamo kako završava, da previše vremena ne trošim na tome. A onda, kad je osjetio glad, kad je osjetio da mu je teško, kaže tamo oni najamnici oca moga imaju puno više nego ja, i onda se odlučuje vratiti ocu. Mi se često odlučujemo vratiti Bogu baš tada, kad osjetimo poraz u životu, kad vidimo kako nam je teško i možda se i ne vraćamo zbog Boga, nego zbog nas samih. Ne zato što smo povrijedili ljubav, nego zato što smo mi izgubili nešto. I kaže, taj sin se vraća ocu i smišlja ono kako će on sad doći, što će napraviti. Kaže, pita će oca da bude bakar jedan od njegovih najamnika. I vrlo je važno se zaustaviti na jednoj rečenici iz tog evanđelja. Kaže, dok je on još bio daleko, dok se vraća u kući, kaže, otac ga ugleda, potrča, pade mu oko nogu, izljubi ga i ono, prsten, obuća, haljina, znači daje mu ono sve, ali čekao ga je. Kaže, dok je on još bio daleko, otac ga ugleda, čekao ga je. Nas Bog uvijek čeka. I ako mu kažemo ne, on će poštivati, ali čekat će nas. I tražit će put do srca svakoga od nas. Kaže, otac napravio je veliku gozbu u kući. A onaj drugi brat koji je cijelo vrijeme bio s ocem, e on se tu buni. Zašto si ga, pa taj tvoj sin otišao je, potrošio je, pa gle mene nikad niš nisi dao. Možemo biti u crkvi, a biti daleko od Boga. Možemo biti poput farizeja i pismoznanaca, obdržavati sav zakon i propise, a u srcu biti daleko od Boga.
A možemo doći i pasti pred Gospodina, bez obzira kako daleko bili u životu, i zamoliti ga za oproštenje i on će nam oprostiti. Da će nam sve što nam je potrebno da postanemo sveti. I vrlo je važno uvijek imati to na umu. Bog meni i tebi želi nebo, raj, u svakom trenutku. Bez obzira koliko daleko otišli od njega, kako daleko zaglibili, u kakve grijehe zapali, on nas stalno gleda kao našu djecu. I ovaj otac nije mogao gledati sina kao najamnika. Ti si moj sin. I kad je otišao, on je imao stalno pred licem tu sliku. To je moj sin. Moj sin je otišao. Moj sin se negdje pati. Moj sin se negdje muči. Tko zna gdje, tko zna kako mu je u životu. I važno kad stajemo pred Boga, kad molimo, važno je imati tu sliku. To je Bog koji je dopustio da njegov sin ode na križ, da ga nepravedno osude, da ga muče, da ga ubiju, da bi pokazao meni i tebi koliko mu je stalo do nas. I kad molimo, važno je posvijestiti si to kakvog Boga imam pred sobom, kakav je taj naš Bog. Da se ne dogodi da je naša molitva neki govor u prazno. Kaže današnji psalam, ako se Gospodine grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Svi mi koji smo nekad u životu učinili teški grijeh, mi smo rekli Bogu ne. Rekli smo mu ne, ne trebam te, i već tu na neki način smo si ispisali presudu. Ali Bog nam daje tu milost i tu mogućnost da dođemo, padnemo pred njega, iskreno ga zamolimo i oprostit će nam, nevjerojatno. Može ga povrijediti 1000 puta, naravno ne to zloupotrebljavati, ali svaki put kad dođeš i padneš pred njega, iskreno zavapiš, on će ti oprostiti. I to je naš Bog. I onaj čovjek koji je danas možda u Božjim očima najgori na svijetu, ako dođe pred Boga, padne, zamoli ga, on će mu oprostiti. Nevjerojatno je kakvog Boga imamo pred sobom. I koliko je veliko i neshvatljivo nama nedokučivo to milosrđe. Neki dan u evanđelju bilo je kada je Isus bio na gori, spustio se dolje na zemlju, dolje u nizinu, i kaže, bila je neka graja i prilazi mu jedan čovjek i kaže, moj sin ima zlog duha, parafrazira, možda ću nešto i krivo reći, ali bitna je poruka, i kaže, pitao sam tvoje učenike, ali nisu ga mogli izagnati, nisu uspjeli ništa. I onda Isus ona kao da gubi strpljenje sa učenicima, kaže, o rode nevjerni, dokle mi je biti s vama, oslobodi tog mladića. I onda kaže, učenici, ali Isuse, i mi smo to sve napravili, a nismo uspjeli. Kaže Isus, ovaj rod se izgoni postom i molitvom. Nevjerovatno koliko su te dvije stvari važne. Ne samo naša ljudska taktika, ne samo naše riječi, ne samo zakon, ne samo propisi, nego post i molitva. Znači muka, teška stvar. Molitva i post su teški, ako iskreno to činimo, ako odvajamo vrijeme za to, ako otkidamo od sebe i nešto si dajemo. Ali Isus tu pokazao je koliko je to vrijedno. Kaže, ne bude li vaša pravednost veća od pravednosti pismoznanaca i farizeja, ne, nećete ući u kraljevstvo nebesko. Naša vjera nije samo obdržavanje propisa. Super je znat zakon, super je znat nauk crkve, super je znat propise. Ali naša vjera je odnos sa živim Bogom. Naša vjera je odnos sa osobom. Naša vjera je htjeti više od toga. I može nam se dogoditi da se zatvorimo u neku svoju komfort zonu, neke svoje propise, idem nedjeljom na misu, molim se i to je to. Ja sam sad siguran. Isus traži od nas više. Isus traži od nas da učimo od njega, da budemo osjetljivi na potrebe bližnjeg, da znamo oprostiti. I teške su ove riječi koje smo čuli u evanđelju. On traži više od nas. Evo, korizma je idealna prilika da radimo na tom, da se susretnemo sa istinom o sebi, pasti pod križ, vidjeti kakav sam ja to čovjek, kakav sam ja to vjernik, kakav sam ja to, ne znam, sin, brat, muž, žena, čovjek, radnik. Dobiti istinu o sebi, spoznati je i odlučiti napraviti korak više. I mi, kršćani u svijetu, ljudi s pravom od nas očekuju da ćemo nasljedovati Krista. Ako neko kaže ja sam kršćanin,
I onda ako neko ko ne poznaje kršćanstvo, malo pročita, aha, kakvi su to kršćani? Aha, vidi, pa oni su spremni oprostiti uvredu, oni su spremni služiti, oni se, kaže, međusobno se ljube, vole se međusobno, pomažu bolesnima, brinu se za odbačene, bore se za svaki život. I mi u svijetu smo pozvani biti takvi, ako nismo takvi, nešto neštima. Nekad je možda i bolje reći nisam kršćanin. Jer mi kad odemo odavdje, doćemo možda u svoje obitelji, ne znam, u studentski dom ili gdje ste, doći ćemo možda među ljude koji nemaju veze sa ovim ovdje, ali njih će zanimati zašto smo išli tu, zašto odlaziš na misu, što te tamo, pomogao si iskoristiti ovo vrijeme na tisuću drugih načina. I to je prilika da im posvjedočimo. To je prilika da im pokažemo da postoji nešto više od ovoga svijeta. Da postoji nešto više od čistog zakona. Da postoji ljubav, stvari da postoji Bog. I onda i možemo posvjedočiti i pokazati mi ko je taj Bog i kakav je On. Pomirenje, oproštenje je nešto što je teško. Evo, naveo sam primjer Petra, ali oprostiti nekom kome povrijedio, kome uvrijedio, je nešto strašno. Strašno teško. Ali nešto što nas oslobađa. I kaže danas u Evanđelju, ako prije nego što donosiš dar, ako znaš da neko ima nešto protiv tebe, idi i izmiri se sa svojim bratom. Vrlo je važno tu naglasiti da Isus ne kaže ako ti imaš nešto protiv nekog. Dakle, ako neko ima nešto protiv tebe, nađi način da se pomiriš s tom osobom. Kako nam to zvuči nedokučivo i daleko i teško. Zamislite kad bi bio takav propis, da svećenik na početku kaže ako ima neko ko nije pomiren, ko nije nekom oprostio ili ko neko nije oprostio, ne može sudjelovati u svetoj misiji. Zvuči nam to nevjerovatno, ali Isus nas poziva na to. I teška je to tema, jer puno puta i mi sve napravimo, a ta druga osoba ne želi. Ali oprostiti bližnjem je nešto nevjerovatno. Vjerojatno imate iskustvo toga koliko takve stvari čovjeka oslobađaju i daju mu slobodu, mir, veličinu. Možda postoji osoba u tvom životu s kojom nisi u dobrim odnosima, koja te povrijedila, koju si povrijedio. Korizma je opet idealna prilika da napraviš nešto u tom smjeru. Ako ne možeš ništa drugo, ako si sve do sad učinio, možeš moliti, prikazivati tu osobu, vapiti Gospodinu. Mi u Misionari krvi Kristove imamo jedan običaj koji Poljaci prakticiraju i svojim obiteljima i sve mi smo ga uzeli u naš samostan u Hrvatskoj, a to je pomirenje na Badnjak. Prije nego što sjednemo za večeru na Badnjak, prije ponoćke, običaj je takav da svako sa svakim u kući sjedne i kratko porazgovara. I uvijek je to teško. Znači ima i u samostanu ljudi koji imaju teške odnose, koji su se povrijedili, koji si nešto rekli, ali ajmo sad prije Božić sjesti porazgovarati o našom odnosu. Brate, kako je to između mene i tebe? Pogled ga u oči i reći mu, ne znam, teško mi je s tobom, mučim se, znam, ali evo, Božić je, ajmo si reći ono što trebamo, idemo mirni, pomireni na večeru, pa onda poslije na ponoćku. I uvijek mi je taj onako dio kad treba doći, pa joj sad opet to, pa opet te godine. Ali nevjerovatno je koliko poslije u stvari atmosfera i sve se promijeni, koliko osjetiš ono da ti je palo sa srca. Nama kršćanima bi to trebalo biti svakodnevno. Ono, ne otići na spavanje dok se nisi izmirio sa ukućanima ili sa onim s kim živiš. To bi trebalo biti nama svakodnevica, nešto normalno. Pozvani smo na to, ne trebalo, pozvani smo. Uvijek je, ako želiš, važno je također toga biti svjestan i opet za korizmu jedna idealna stvar. Zakon je donesen za ono izvanjsko, svaki zakon. Mi možemo doći na ispovjed, napraviti sve ono izvanjsko, izgovoriti i svećenik će nas po tome prosuditi, ali srce vidi samo Bog. Kajem li se ja iskreno za svoj grijeh? Plačem li nad svojim grijehom? Jel mi je stvarno žao, jel sam nešto učinio, to vidi samo Bog. I potom ćemo biti, ajmo to tako reći, suđeni. Svako će od nas položiti račun za svoj život.
I svako od nas nosi istinu o sebi, u svom srcu, u svom životu. Naše pogrešne odluke, naši odnosi s bližnjima, naši grijesi, naše slabosti. To je ono što je između nas i Boga. Ali jednog dana ćemo doći pred onoga ko zna sve o nama. I tad će biti već sve jasno. I uvijek mi je ta svijest kada sam ja, ajmo reći, vratio se u crkvu i spoznao to da je Bog bio sa mnom u svakom trenutku mog života, baš u svakom. Onda se u meni miješala dva osjećaja. Prvi je sram, čekaj, pa li moguće da on zna za one stvari koje sam mislio da znam samo ja. Čovječe zna. Ali kaže, bio je sa mnom i onda kad sam mislio da nema nikog. Da mi je bilo tako teško da sam mislio da sam sam na svijetu. I tad je bio, zna i zato. I bez obzira što zna sve to, želi me spasiti, želi provesti sa mnom vječnost u nebu. Nevjerovatno. I koliko god sam to pokušavao dokučiti, moram priznati da me ta slika Boga zbunjivala, da neko može biti stvarno tako velik. Plakati nad svojim grijesima, plakati nad svojim postupcima, plakati nad trenucima kada smo povrijedili druge. Na to smo pozvani. I to može samo neko ko se hrani ovom hranom koju nam daje Bog. To čovjek neće nikad razumjeti. Svijet nikad neće razumjeti nas kršćane. Čekaj, neko te vrijeđa, ti mu želiš oprostiti. Nosiš križ, prihvaćaš patnju. Trudiš se oprostiti svakome. Pa nema to smisla. To je ona ljudska pravednost, a Božja je milosrđe. Pročitao sam jedan primjer jednog pustinjaka koji kaže da postoji tri reakcije u situaciji kad me neko povrijedi. Prva reakcija je vraćanje istom mjerom. Kaže, to je ona ljudska. Neko ti je nešto napravio i sad ćeš ti vidjeti, vratit ću ti istom mjerom. Druga reakcija, kaže, kad čovjek raste u duhu, neko te je povrijedio, a neću mu vratiti istom mjerom. Prešutit ću, podnijet ću. A kaže, treća reakcija je neko te povrijedi, a ti plačeš jer je on povrijedio ljubav. Plačeš zbog njegovog grijeha. Plačeš je li on lutao. Čini nam se to nevjerovatno, ali imamo primjer. Hoće oprostim jer ne znaju što čine. Nekomu nanosi bol, nekoga ubija, nekoga muči. On kaže, hoće oprostim jer ne znaju što čine. On žali one koje mu nanose bole. To je vrhunac ljubavi. To je ljubav koja je nama ideal. Hoće oprosti mu jer ne zna što čini. Zamisli, neko te nanosi bol, nepravedan je prema tebi, a ti kažeš, Bože, oprosti mu jer ne zna što čini. Nevjerovatno, kad nam dođu neke konkretne situacije iz našeg života, to nam se čini nedostižno. Ali Isus je to postavio kao ideal. I stvarno, kad god činimo bilo koji grijeh, mi nismo do kraja svjesni što činimo. Srljamo u propast. Zato je korizma vrijeme da se obračunamo sa grijehom. Da se obračunamo sa onim stvarima koje nas odvode od Boga, koje nas odvode od bližnjih. Kaže Isus, ovaj rod se može izagnati samo postom i molitvom. Ne samo našim taktikama, nego postom i molitvom. Kada sam istraživao pisma našeg utemeljitelja, misionara krvi Kristove, svetog Gašpara del Bufala, to je svećenik, živio je u 19. stoljeću, kraj 18. i 19. i bio je 4 godine u progonstvu, jer nije htio potpisati vjernost Napoleonu. Napoleon je tražio da tadašnji svećenici u Rimu, u Italiji, potpišu vjernost njemu. On je rekao, ne, ima točno zapisano, neću, ne mogu, ne smijem. Bio je u progonstvu 4 godine, za to vrijeme mu je umrla majka, tražio je da dođe na sprovod od svoje majke i rekli su, možeš samo ako potpišeš to. I odbio je potpisati, nije uspio doći na sprovod svoje majke. Sa misionarima je komunicirao pismima. I zanimljivo kako piše o Napoleonu. On njemu piše kao nesretniku. Znači, ne osuđuje ga, osuđuje njegov grijeh, ali ne njega, ali piše kao nesretnik. On gleda njega kao jednog izgubljenog čovjeka koji se pogubio i na neki način ga žali.
E to je milosrđe. Znači, žaliti grešnika, grijeh osuditi, ali žaliti grešnika. I takve naše reakcije mogu utjecati na one koji nam čine zlo. Mogu promijeniti nečije srce. Mogu potaknuti nekog da se promijeni. Kad neko vidi da mi nismo reagirali onako kako je neko očekivao. Završit ću sa jednim iskustvom iz svog života. Kada sam bio kapelan u Dugom Selu, ja sam onako dosta sam buntovan i imao sam jako loš odnos sa svojim poglavarom. Ja uvijek imam problem sa autoritetima. Od rođenja pa do dana današnjeg, nekako se to mijenja, ali teško ide. To je teška borba i znam da je to moj problem. Znaju svi koji surađuju sa mnom na bilo koji način. I bili smo na blagoslovu obitelji u Dugom Selu i ja i poglavar, ja sam uvijek vrebao, samo gledam di će nešto napraviti da mu mogu prigovoriti. Bilo mi je teško s njim, teško i danas nekad, ali nekako se taj odnos promijenio. I završili smo s blagoslovom večera i ja kažem idem ja nešto u Zagreb. Tad još nisam imao auto na raspolaganju, nego je bio samo njegov auto. Ja kažem, kao da bi mogu uzeti vaš auto, on meni kaže, nemoj ići u grad, umoran si, padala je kiša, mrak je bio. Ja kažem, ali čim je on meni rekao nemoj, ja hoću. Otiću makar pješke, ali pusti me. Nemoj, hoću, dobro, evo ti ključevi, idi u grad. Ja sjeo u auto, Opel Astra, u grad, Zeleni val u Zagrebu. Neka žena zakoči ispred mene, ja se zabijem iza i razbijem njegov auto. I sad treba ga nazvat. Već se spremaš, sad će mi skakat po glavi. I ima materijala za cijeli život. Vidio sam da se snima, nemojte mu to pustiti. I ja nazovem, spreman onako, da me kroz slušalicu uhvati za vrat. Ja kažem, Paterilija, udario sam vam auto, razbio sam. I s druge strane muk. I on meni kaže, jesi dobro, kao sve u redu? Ja rekao, je li auto u voznom stanju? Pa je, kao dobro je sve, kao jeste riješili papire, kao pa joj sad rješavamo. On kaže, dobro, pusti auto, ajde, kao auto se popravi, važno da ste vi svi dobro. Mene je ta stvar toliko šokirala, ta njegova reakcija, da je do danas kad dođemo u neki konflikt, u neku tešku situaciju, ja se tog sjetim. Kad mi on da priliku da mu skačem po glavi, ja se sjetim te njegove reakcije. I stvarno od tog trenutka naš odnos se promijenio. Neću reći da je savršeno, lago bi, ali promijenio se i vidim koliko je taj čovjek u tom trenutku gdje sam mu ja dao sve moguće da me uništi u našim nekim komunikacijama, uvijek mi to može nabiti na nos, više nikad to nije spomenuo. Nije rekao, a i onda sam ti rekao, a i onda ne. On jednostavno u tom trenutku postupio milosrdno. Rekao mi je, upozorio mi je, bio je u pravu, ali ne, ja sam tjerao neki svoj inat. Bog nas i u ovoj korizmi poziva da se promijenimo. Ne zbog njega, on je Bog, on je u nebu, on je u raju, ali zbog nas. Ne zato što on želi da mi budemo neki podanici koji će izvršavati njegove naredbe, nego zato što nas ljubi, zato što želi da dođemo u nebo, zato što želi da vječnost provedemo u nebu. Koliko ćemo još vremena imati na ovom svijetu, mi to ne znamo. Mi svi, mlađi, sebe još uvijek smatram mlađim, iako je 40-ta kuca na vrata, ali računamo, ja računam, ne znam, živjet ću 80, 90, tu negdje, ali ko mi garantira da se ujutro probuditi? Niko. Možda još sutra. Možda još večeras, možda neće ni ovo sve završiti. Važno da uvijek budemo spremni. Da uvijek budemo spremni stati pred njega, pogled ga u oči i reći, evo me gospodine, ovakav sam kakav jesam, ali trudio sam se. Trudio sam se živjeti ono na što si me pozvao. Ono što si mi rekao, učit od tebe. Biti u svijetu onakav kakav. Trudio sam se biti kršćanin, vjernik. Opraštao sam, ljubio sam, pomagao sam, umirao sam sebi za drugoga. To je ono što je najvažnije. Daj Bože da možemo tako doći pred njega. Ostat ćemo kratko u tišini.